Mi smo proizvođač bežičnih zvona na vratima u Wenshou u Kini. Izgled prijemnika. Američki čep. Britanski utikač. Europski utikač. Gumb za odabir melodije zvona. Tipka za kontrolu glasnoće. Promijenite melodiju zvona. Podesite glasnoću. Način uparivanja. Dugo pritisnite tipku za glasnoću. Upaljeno je plavo svjetlo. Pritisnite gumb odašiljača. Uspješno uparano. Ugradnja baterije odašiljača. Otvorite odvijačem u otvoru. Upotrijebite bateriju 23V12A.